Na oranici u Širokom polju danas borba traktora za vlasništvo nad zemljom. Osim traktorima, posjed se branio i tijelom. Najbolje da svi se selimo u Njemačku, da vi pravite velike pikove, nećete! Obitelj Zorić i danas je krenula sijati na oranici koju obrađuje posljednje dvije godine, a koju je sada Agencija za poljoprivredno zemljište dodijelila tvrtki Osatina. Radnicima tvrtke blokirali su put do njive, jer zasijeli bivši posjednik novu kulturu, novi mora još 6 mjeseci čekati. Mi smo ovdje došli da obradimo ovu njivu i nećemo izaći s posjeda dok sud, znači hrvatsko sudstvo, dok ne donese pravomoćnu presudu. Zorić kao legalist pravi izlazi iz posjeda ako je kriv i plaća štetu. Ako nije, ostaje mi dalje u posjedu. Meni je tih ljudi žao, ali nažalost ja ne dam. Ja sam udostala s kombijem ja i rukama i nogama i nema prolaza. U pomoć su im priskočili i prijatelji, među njima i Zvonko koji, kako kaže, unatoč ugovoru koji ima, zbog iste tvrtke ne može ući na svoju zemlju. Ne mogu reći to što radi, što sad Zorić radi njemu. Sije sad, inače da izađe van. I sad on njima prigovara da oni radi kontra zakona. A što on onda radi? Situaciju je pokušala primiriti policija. Zbog remećenja javnog reda i mira privedeno je više od 10 osoba. Zašto svi ode? Pa evo, zato što radim svoju njivu. Nam pojma, popitajte njih. Posla je naposljetku imala i hitna, jer je gospođi Zorić pozlilo. Pod poziciju u kojoj se nalaze, po svemu sudeći morat će rješavati sud.